Za Marka i Ivanu ovo je poseban dan. Njih dvoje i još 15 diplomanata danas nakon 5 godina studija dobijaju svoje diplome. Ističu da je ovo kruna njihovog studioznog rada. Vrijedilo je, kažu, znoja i suza i odricanja. Vrijedila je borba i učenje za bolje sutra, za svoje mjesto pod suncem. Stekli su nova znanja, vještine i tehnike, te diploma za njih ima veliko značenje. A mnogi od njih rekli su da nastavljaju dalje usavršavanje u ovoj oblasti. Imajući u vidu da mladi završavaju upravo medicinske fakultete da bi svoju aktivnost i rad usmjerili u inostranstvu gdje su dobro plaćeni. Za ove diplomante to nije važno. Ostaju, kažu, ovdje. Svega ovoga što je rađeno studiozno, mukotrpno, naporno, dakle, mislim da za našu struku ne bi trebalo, mislim, nema zime za našu struku u ovom poslu. Mislim da Irska, Njemačka, zapadne zemlje nisu naša budućnost. Mislim da će svoju budućnost ostaviti ovdje u svojoj domovini. Pa znači mi zapravo svo odricanje i trud i rad ovih svih 5 godina i naravno da mi je diploma, naravno poticaj da nastavim svoju karijeru dalje u akademskom smjeru. Planiram upisati poslije diplomski i doktorski studij i raditi naravno za početak u javnoj ljekarni. Ostajem u Bosni i Hercegovini rata, doktorski studij ću raditi u Zagrebu. Ovo je svečanost i za one koji su svih 5 godina učili studente, podučavali budućem radu i profesionalnosti. Druga je ovo generacija diplomiranih magistara farmacije na Mostarskom sveučilištu. Kažu da magistranti farmacije vrlo lako nađu posao. Ja sam sretna kao i prošle godine. Ono što bih željela posebno naglasiti za ovu generaciju, da su svi poslodavci koji su nam zaposlili našu prvu generaciju vrlo sretni i vrlo zadovoljni sa našim studentima. Tako da nešto očekujem i od ove generacije. Vjerujte da su skoro svi već zaposleni. Magistranti farmacije završili su fakultet koji je među težim fakultetima, a već se otvaraju vrata i za nove generacije. Ja dolazi nova generacija studenta farmacije, nadamo se da će biti još jako, jako puno, to su dobri studenti, kvalitetni, nadamo se da će doprinijeti razvoj farmaceutske struke u ovoj regiji, a nadam se i šire. Dvorana je bila prepuna. Na licu prisutnih sjaj ponos. Mnogo emocija strpano je u relativno mali prostor. Toliko sjaja iskrenosti, ljepote i mladosti, a na posljedku ponosa, jer trnoviti je pređeni put za svakog studenta. Put koji samo Ivana, Marko i njihove kolege znaju kakav je. Osmijeh na licu diplomanata bili su potvrda mladalačkog potencijala ujedinjenog sa znanjem. Magistarske diplome bit će im stalni podsjetnik da vrijedi ulagati u znanje i na posljedku da se trud i zalaganje uvijek isplati. A mi im ovim putem i čestitamo.